sad. Ah. Kako ono je do Ljubice, duš? Da. Bako se da vam živimo, misli da je da se to nadrla. Ene, vidiš, pogledaj ram, tamo prema što je srce, rekao vidiš. Vidiš gdje je Jadrolinu, gledaj Jadrolinu, sad ću tamo pođe. Ono je prolazi da vidiš. Sada će oni napraviti cijeli grid, onda će to biti ovako. Tamo nema gdje, ne? A bila ti je se bacila je dvoje časa. A času ti, pa dobro su ti udjeci, niste loši. Evo, evo, tu naprijed i naprijed, daj glavim. Ajde, sad su ispod, tu, štjeti. Neka jato, neće da ima ispod nas. Ubio si je, ovo je gotovo. Oh, I got it. I read it, yeah. Is that on? I read it. Uh-huh. I'm going to pass it. I'm going to dodge him on it too. I'll be like... А
preko roga, ovaj. Yes. Kreso ide na YouTube. Ide na YouTube, ja. Ide. A? Jesi, je. Čekaj, jedna ciklista je. Čekaj, kako smo, kako nas je? Izvuć svoj samo kroz to. Je, baš si našao ko će izvlašiti. A jebem, čorevo.